U biblioteke smješteno je oko 5000 naslova knjiga koje su štampane do 1850. godine. Pored ovih, tu su još i takozvane inkunabule, prve štampane knjige do 1500. godine. Naravno da su one sve vrijedne zbog te svoje starine, ali evo mi svakako izdvajamo i po čemu se ova Sutješka knjižnica posebno ističe su dvije vrijedne skupine. Prvu najvrijedniju skupinu knjiga koje se nalaze ovdje u našoj knjižnici sačinjavaju inkunabule. Zapravo to su vam prve štampane knjige do 1500. godine, kojih u svijetu ima negdje oko 400.000, ali u Bosni i Hercegovini svega 53 knjige su dobile status inkunabula. Od tih 53 koliko ih ima u cijeloj našoj državi, ovdje naša knjižnica čuva 31 inkunabulu, dakle to je više od polovice ukupno sačuvanih inkunabula u cijeloj državi. I druga vrijedna skupina koju mi ovdje izdvajamo među svim ovim knjigama, mi je zovemo Franciskali, zapravo to su vam djela poznatih bosanskih franjevaca koji su bili pisci, odnosno književnici. Samostan u Kraljevoj Sutjesci čuva i najstarije matične knjige iz 1641. godine. Matične knjige posebno su zanimljive i tražene jer često posluže u svrhu istraživanja porijekla onima koji prave porodično stablo. Pored knjiga, biblioteka čuva i dokumente koji su bili značajni za historiju Bosne i Hercegovine, ali i samostanske hronike, od kojih su, prema riječima Gvardijana, najljepše one koje su nastale u 18. stoljeću. U toj arhivskoj građi svakako trebamo izdvojiti stare matične knjige. Najstarija matična knjiga ovdje u Kraljevoj Sutjesci datira još iz davne 1641. godine, pisana je i ona također bosančicom. I od tada do danas mi kontinuirano vodimo te matične knjige ovdje i moram istaknuti da i sve negdje do polovice 20. stoljeća ovdje i matični uredi općinski koji su vodili te matične knjige su se uglavnom bazirali na tim našim crkvenim knjigama. Dakle, odatle su ti zapravo podaci prepisivani u te matične knjige i tako da danas imamo, jako su bitne, ja bih rekao i danas, pogotovo u ovih zadnjih nekoliko godina se ustanovljuje recimo i nekakve greške u prezimenu, u datumu rođenja, tako da se moramo uvijek nekako usuglasiti sa tim općinskim matičnim knjigama. Bosanski Franjevci nerijetko se nazivaju čuvarima Bosne. Oni čuvaju znamenito kulturno blago ove zemlje, kako su naveli iz ljubavi prema Bosni i Hercegovini, ali i njima je potrebna podrška. Potrebna im je pomoć svih nadležnih institucija sa svih nivoa vlasti, od općinskog do državnog nivoa. Projekat koji bi u narednom periodu trebali realizovati je zamjena rasvjete i klimatiziranje u prostorijama biblioteke, jer je teško postići stalnu temperaturu ljeti i zimi, a upravo temperatura je važna da bi se osigurao duži vijek knjiga, koje su veliko kulturno-historijsko blago.